up. Evo nas opet na grapplingu, imamo drugi meč skupine finalne borbe. Marko Jokmanović, Crna Gora, Daniel Bradarić iz Hrvatske. Evo, s nama je i dalje gospodin Nenad koji će nam tu pomoći kad je o grapplingu riješ sa komentarom. Možemo najprije malo ova dva borca predstaviti našim gledateljima. Marko Jokmanović se malo prije predstavio sa prvom borbom. Dakle, njega ne trebamo posebno više predstavljati, dok je Bradarić jedan također u Hrvatskoj od perspektivnih greplera. Ja vjerujem da će izrasti u jednog izuzetno kvalitetnog međunarodnog, ako ne svjetskog, borca u greplingu. Svakako moramo reći da je Mladen Jokmanović već ostvario, Mladen Jokmanović je ostvario jednu pobjedu i u prvoj polufinalnoj borbi u jiu-jitsu, a Marko Jokmanović koji sada nastupa, evo ga, u borbi u kojoj je i naš hrvatski predstavnik Daniel Bradarić. Što možemo reći o ovoj borbi, koliko možemo predvidjeti što će se događati u ovih 4 minuta 20 sekundi, odnosno što znamo ovim borcima u smislu ponuđenog našim gledateljima? S obzirom na pravila koja su morala biti modificirana zbog ringa, budući to parterna tehnika koja se ne izvodi u ringu, definitivno obojica boraca vidite da su izuzetno pokretni, da izuzetno traže poziciju gdje će biti dominantni. Pokušaj hvatanja za revere ili slično upućuje na to da bi trebalo biti nekakvo bacanje izvršeno ili barem neki drugi pokušaj čišćenja. Međutim, kad su oba izuzetno iskusni, oni jedan drugoga osjete što planiraju napraviti, tako da se to i s pravom naziva o grappling ljudski šah. Dakle, tko će koga nadmudriti pored pripreme tehničke i fizičke koju mora imati. U ovome momentu, dakle, svaki pokušava dobiti svoju poziciju iz koje bi mogao ostvariti prve bodove. Sudac upozorava, dakle, traži aktivnost veću, ne dozvoljava da se gubi vrijeme. U pravilu ovo bi već bilo da su kao ispali, međutim modifikacijom pravila ostavlja se da nastave borci, ali zbog njihove zaštite, ukoliko dođu izuzetno blizu, oni će se u istom položaju koji budu zatečen vratiti na sredinu borilišta. Neće se koristiti originalna grappling pravila jer bi to definitivno zbunilo gledateljstvo, jer to su, dakle, restart pozicije koje nekima ne bi bile logične, a to je teško objasniti u par minuta. Da, kažemo, Alen Ramić i Mladen Jokmanović bit će u finalu jiu-jitsa ovoga turnira, a za pobjednika turnira u grapplingu bore se Marko Jokmanović, Deni Vuković i Daniel Bradarić. Svakako da treba vidjeti kako će završiti i ova posljednja borba, iako možemo reći da se stvari već polako odvijaju povoljno za jednog od boraca. Pa evo, ovdje je pokušaj submissiona, back mount, međutim, budući nije stavio kuke, takozvani borac gornji, da bi ostvario 4 boda. On sad definitivno bi u pravilu trebao staviti kuke da ostvari 4 boda i onda, ako može napraviti gušenje ili na neki drugi način obaviti submission, on još uvijek neće dobiti 4 boda, bez obzira što je u poziciji gdje to može vrlo lako ostvariti. Ostala je još minuta i 40 sekundi do kraja. Evo, sada pokušava gušenje izvršiti, međutim, u ovom momentu je to malo teže, zato upravo zbog toga što nije napravio kuke, ali postoji mogućnost, s obzirom da ga je prilično dobro zaključao. Vidim da se jedan borac pokušava pomoći sa konopima. Da, ne, nije dozvoljeno. I sutkinja ih vraća nazad. Mora ih vratiti, budući da bi ispali van. Da, vidjet ćemo kako će se odvijati. Mi moramo reći da nas čeka još tu dosta uzbuđenja u velikoj dvorani na Gripama. Svakako, osim MMA turnira, moramo najaviti i prestiž super fight među ženama. I vjerujem da će vam biti zanimljivo pogledati kako to žene rade. Andrijana Vuković iz Hrvatske i Biljana Mitrović u BJJ-u iz Crne Gore. Na specijalka jedan Super Champions, Branko Cikatić i Don Dragon Wilson, Zmaj protiv Tigra, hrvatskog
koji su imali posljednji meč prije 26 godina, ako se ne varam, Wilson je pobjedio. A Branko se posljednji put oprostio od ringa 1997. u Japanu, prekid u jednom meču. Ne treba posebno predstavljati prvog osvajača K1 turnira u Japanu, Branka Cikatića, to je bilo 1993. godine. A upravo Branko Cikatić je najveći krivac što je Marko Žaja ušao u ring. Naše borce u ringu, jer je on zapravo prvi i najveći svih vremena, definitivno. Tako je, a evo, inače Branko i Don Dragon Wilson su 1954. godište, što sugerira da u ringu neće baš sjevati low kickovi, nego da ćemo gledati jednu tehničku paradu dva dobro stojeća 60-godišnjaka, ali definitivno velikana ovog sporta u svijetu. S tim da je, sad će nam Nenad objasniti što se ovdje događa, što sutkinja kaže ovim borcima. Dakle, back mount pozicija, dakle u pravilu je to restart pozicija u zadnjem u kojoj su se našli. Nastavljaju gdje su stali faktički. On neće dobiti, bez obzira što je sada bio u toj poziciji, 4 boda iz razloga što ih nije niti ostvario prethodno. Međutim, on sada ima takozvani pokušaj triangla, ali još uvijek nije, sad to bi bilo to za 4 boda ako zadrži tu kontrolu. Sad ćemo vidjeti, jer ona mora obići, ako on nije 3 sekunde zadržao te kuke i kontrolu, bodovi ne mogu biti ostvareni, koliko god to izgledalo nepravedno, ali mora se držati pravila. Dakle, ko bi mogao najbolje iskoristiti ovu poziciju, vrlo zanimljivo? U pravilu, sad sam htio reći kako ga je htio povući dolje da dođe u superiorniju poziciju, ukoliko bi eventualno mogao napraviti ili nekakav armbar ili slično. Međutim, ovo definitivno nije način da se ostvari bilo kakva pozicija. Sada da, pokušaj, međutim, sad ne vidimo dobro. Ukoliko bi uspjelo ovo gušenje sa reverima, ali neće. Koliko vidim, ne drži ga. Da, to je to, ali ne vidimo ovdje to. Sada se vidi. Dakle, pokušaj gušenja, pokušaj ostvarivanja bodova, međutim sve to nekako izmiče, jer jedan i drugi, jedan pokušava napraviti bod, drugi se spašava da ne bude 3 sekunde, tako da ipak na neki način borba teče, više je to sad rovovska bitka koliko mogu vidjeti. Da, a evo i posljednje su sekunde, pričekat ćemo da završi ova borba, opet 5 minuta, rekli smo i u ovoj disciplini grapplinga. Hvala Nenadu, ostanite i vi Marko s nama i sad čekat ćemo i proglašenje pobjednika u ovom meču. Pobjednik u plakotu Marko Jokonović. Than me, 'cause you got sideburns and a vintage.